Da slavimo život na našem hodu za život, obitelj i Hrvatsku. Danas uz mene će govoriti Ante Bekavac, koji je glavni koordinator Hoda za život u Rijeci, i Katarina Štambuk, članica organizacijskog tima Hoda za život u Rijeci. Oni će davati izjave nakon kojih možete postavljati pitanja. Hvala. Ajmo Ante. Samo malo, sekundu, čekaj, prosti, čekaj, visok si, sorry. Da. Ulazim u kadar. Samo malo. Ajde Ante, Sokole. Evo sekundu, može. Lijep pozdrav svima, prije svega evo hvala vam što ste došli na ovaj veliki događaj. Ovo je dan kada se u čak 3 hrvatska grada organizira Hod za život. Dakle, treba stvarno istaknuti, valja istaknuti da u Hrvatskoj hoda ove godine čak 12 gradova za život. I na srcu mi je isto tako da kažem i svima ovim putem poručim da Hod za život upravo ujedinjava hrvatski narod, da on nije tu da polarizira hrvatski narod, već da ga ujedini u istini i da po toj istini on prepoznaje to nerođeno dijete, da bude uistinu obrana i glas onih koji glasa nemaju i da ga kao takvoga štiti, jer to jesu oni najtiši, najslabiji i najmanji pojedinci našega društva. A društvo je slabo, odnosno jako, baš onoliko koliko je njegov najslabiji i najmanji član zastupljen i jak. Ovim putem isto tako želim poslati veliku podršku i suosjećajnost prema svim majkama, prema svim trudnicama, sadašnjim i budućim. Hvala vam što ste tu, hvala vam što postojite. Puno ljudi ima koji su vam spremni pomoći i ako vas je društvo zaboravilo i u nekim slučajevima izostavilo, mi vas nismo zaboravili. Toliko ljudi vam je spremno pomoći, toliko ljudi je za vas. I želim još jednom istaknuti činjenicu o pobačaju, da majke to ne čine ni sebi, ni djeci koja rastu u njima i da trebaju biti informirane o psihofizičkim posljedicama koje pobačaj ostavlja na njihovo tijelo i da žalosna činjenica da zaustavlja srce djeteta koje živi u njima i čije srce maleno od 18. dana počinje kucati. Hvala vam još jednom što ste došli i sada će kolegica Katarina preuzeti. Evo, dobar dan svima, moje ime je Katarina Štambuk, evo kao što je Ante rekao, u biti ukrao mi je riječ, sve što sam ja htjela reći on je rekao, tako da ću vam ja samo ponoviti ovogodišnje geslo našeg Hoda za život, obitelji i Hrvatsku, a koje glasi: ne zaustavljaj otkucaj moga srca, samo daj mi ljubav. Evo, još jedanput naglasit ću, mi nismo protiv nikoga, mi hodamo za svaki ljudski život, jer svaki ljudski život je vrijedan divljenja, vrijedan poštovanja, vrijedan razumijevanja, vrijedan suosjećanja i naša kultura je života. Evo, hvala vam lijepa i pridružite nam se danas u ovom našem hodu za život, obitelj. Evo, sada možete da pitanja